Stanari Solinske ulice ne miruju. Kako navodi Dejan Tući, Ministarstvo graditeljstva je naložilo upravnom odjelu grada Dubrovnika da se njihov slučaj prebaci na ponovno postupanje, a dodaje kako je situacija svakim danom sve gora. Ovdje nam se tu dolje skuplja velika količina vode, probija nam pod kuću, radi se erozija u tlu i eto, mogu reći samo katastrofa. Imaju informacije kako će se sredinom rujna skinuti znak zabrane pristupa vozila većih od 3,5 tone i kako će se istim strojevima nastaviti radovi, što bi značio nastavak uništavanja njihovih domova i ceste. Pa nadao sam se da će doći gradonačelnik, ali evo, međutim, niko nas još nije posjetio. Eto, šta će to biti s tim, eto, ne, ne, ne znam stvarno. Kuća Ivice ogreste tone sve dublje, a potpornog zida koji bi to proklizavanje spriječio još uvijek nema. Ništa se ne minja što se tiče papira, pomalo tone i pukotine se javljaju još neke. Pa recimo taraca je nekih 10-12 cm i neke stvari su još roštili, ne znam, 2 cm. Nino Ogresta je dodao kako pravomoćnu dozvolu investitoru niko nije poništio, a nije im jasno trebali neko poginuti ili ostati bez krova nad glavom kako bi institucije nešto i napravile, a rješenje ne vide u sljedećim godinama. To je totalno bezvlačenje. Ti komunalni redari bi trebali malo to obići i dati im nalog da saniraju ovo. Ovo je ruglo dole, djeca se mogu polomiti da, tu je vrtić. U tu ulicu prolazi dnevno sto ljudi, barem. Visi ograda, leti na sve strane, cijevi, kabeli, show, show. Ulica koja je u Rasulu samo je kao u moru problema ovih stanara, a nade kako će ih neko posjetiti su ih davno napustile. Niko nije ni došao ni prišao, onaj pokojni bandić prije u Zagrebu, on bi rješio problem, došao bi kod ljudi pa bio kriv ili bio prav. Ovaj naš kaže čas je služiti narodu, pa hoće li biti čas samo do izbora, sad ćemo vidjeti. Do izbora smo bili mirni, a poslije izbora ja mislim da će to sve krenuti naopako a vidjet ćemo ili čast služiti narodu ili je čast služiti investitorima koji dođu, uzmu lovu i, po, i pođu i nije ih briga ništa. Stanari Solinske još su jednom poručili kako ne odustaju od obrane svojih kuća te kako neće biti mirni dok se gradilište makar ne sanira.